Ono što je posebno za nas bitno umirovljenike je da smo napravili jedan pomak napred, a to je da po prvi puta se pojavljuju dvije stranke umirovljenika. Mi stalno radimo na tome da ujedinimo umirovljeničku populaciju. Mislimo da ove dvije stranke zajedno sa SDP-om i HNS-om možemo sigurno doprinijeti rješenju značajnih problema ili pitanja koja će imati umirovljenici na području grada. Nekoliko rečenica zašto smo pristupili ovoj koaliciji. Upravo zato što su i prepoznali naše programe koji su vezani za poboljšanje standarda i boljih uvjeta života svih umirovljenika na mjesnim odborima i gradskim četvrtima. Lokalni izbori i izbori za mjesnu samoupravu naravno da su u nekim stvarima odvojeni, međutim sve to teritorij grada Osijeka, sve to interes građana grada Osijeka, kako pojedinačno, pa tako i jedan jedinstven javni interes za opće dobro. Ponosni smo što smo upravo ovim koalicijskim sporazumom uspjeli, dakle, dobiti jednu sjajnu kvalitetu, jedan spoj iskustva i energije, dakle, ljudi koji su i do sada bili u mjesnim odborima i gradskim četvrtima vijećnici, dodavši nekakve nove snage. Dakle, vjerujem da ovaj sporazum koji danas potpisujemo donosi jedno veliko dobro gradu i građanima.